Evo, gospodine Skoblar, ili da vas oslovim sa Monsieur Josip, kako vas zovu ovdje Francuzi, primili ste izrazito veliko priznanje, odličje viteza nacionalnog reda za zasluge, pa slušamo vaše prve dojmove u Marseju. A emocije su tako izašle na vidjelo, ne znam da li je to normalno ili nije. Kad se ovako nešto... Posebno sam ovaj događaj posebno će biti upečačen sa delegacijom Hrvata koji su bili na ovoj dekoraciji prisutni. Nogometni savez Hrvatske na čelu sa predsjednikom i svi ostali. Predstavnik Olimpijskog komiteta, što je bilo bitno. Znam da su drugi bili iz mog grada dosta zauzeti sa predsjednicom koja je aktualna u Zadru i tako. No, kao da su bili. I ovi koji nisu bili, koji nisu pozvani, ovo je jedan događaj vrlo bitan za mene, ali mi je drago, mene radi i Hrvatske radi. Ovo je jedan susret koji je nekako zbližio još više Marselj sa Hrvatskom, odnosno Francusku sa Hrvatskom, i to je, mislim, ono što je najvažnije od svega toga. Ne da taj nastavak, uvijek napominjem to da je bitno ono što smo napravili, a još je bitnije ono što možemo ili hoćemo napraviti. Ne. Ja sam ponosan na to da je moja karijera nastavljena na ovakav način i skoro mi je draže ona nego ono vrijeme koje sam provodio kao, znate, trčali smo sa loptom, igrali i tako dalje, ali ostati u žiži je najteže i to je uspjeh svakog sportaša i ovo što sam ja napravio želim i drugim. Evo, pa da se prisjetimo samo nekih od sjajnih dijelova vaše karijere u Marseju. 3 godine zaredom proglašavani ste najboljim golgeterom lige, pa ste u 175 utakmica postigli 151 pogodak, ona fantastične 44 gola kojim ste srušili rekord Francuske lige, najbolji strelac Europe, zlatna kopačka. Ima li neki dio koji je vama posebno značajan? Pa značajan mi je ovaj danas, znate, jer zaboravio sam reći, možda nisam imao ni vremena, malo su i emocije proradile, da mi je ovo 45. gol. I da mi je on vjerojatno i najdraži. Naravno da imam jako puno ostalo od toga iza mene. Znate, svaki je moment u životu vrlo bitan. I onaj koji, kad smo prolazili kroz sile i haridbe, kako kažu, one teške trenutke, momente, i one gdje smo slavljeni, gdje smo u žiži i tako dalje. Meni je svaki taj trenutak, jer nas on takav jedan i loš ili dobar, uvijek nas gura prema naprijed. I ono što mi je najbitnije od svega, gdje sam ja sa sobom najzadovoljnije, je to da sam nakon utakmice, kad se trebalo najviše se radovati, jer sam imao razloga za to, ja sam već onda mislio na sljedeću. I to je ona obaveza koju općenito moramo imati, ne samo ja, nego općenito u bilo kojem poslu. Mislim da je ona najbitnija, onaj, kako bih to rekao i nogometnim žargonom, gol na sljedećoj utakmici. Ovo je recept za uspjeh i za neke buduće generacije. Postoji li osoba ili netko od koga ste najviše naučili u svojoj karijeri? Pa, znate što, moram se zahvaliti svima zajedno i su me tolerirali. Nisam bio lak za suradnju, znate, bio sam kao i svatko, ne, težak, ono čime se mogu ponositi ja, da sam radio profesionalno svoj dio posla. To je bilo najbitnije i za klub, jer je klub uvijek institucija koju moramo gurnuti prema naprijed. Ne? U isto vrijeme za trenera, ne, jer nisam želio, sam tim sam doprinio da trener nema problema, to je najvažnije ono, ne kaže štitimo trenera ili trener je super, nije, na terenu se trener štiti. Ne, mi imamo sad jedan problem u klubu i to sam im rekao danas da je to jedna mirna, pametna odluka da smo zadržali trenera, da ga nismo makli do kraja sezone, jer je onda autoritet kluba isto tako zaštićen. Znači, meni su ti momenti najdraži,
Naravno da imam veliki respekt sa svim onim suradnicima, trenerima, predsjednicima klubova, naročito medijima isto tako, s kojima sam radio i posebna je satisfakcija ako oni svi kao se slože svi u tome da sam opravdao povjerenje. Eto, to je ono što je najvažnije. Kada već spominjete trenerske uspjehe, i sami ste bili trener, možete li izdvojiti nešto što je vama osobno najdraže? Je li to ona velika pobjeda Rijeke nad Realom dok ste ju trenirali ili pak osvojen kup s Hajdukom? Pa mislim da je ipak trofej s Hajdukom daleko najveći. Ono na što sam ponosan kad je Rijeka u pitanju, jer sam proveo 4 izuzetno kvalitetne godine kao trener. Rijeka u to vrijeme nije imala nekakav poseban rating, ali smo bili tu blizu u vrhu one lige koja je bila izuzetno jaka i to sam uspio 4 godine. To je jedan od velikih uspjeha. Treneru je najvažnije da stabilizira sebe i da taj dio vremena kad provede u jednom klubu da bude bez turbulencije. A kad govorimo o uspjesima, to je ovo što se tiče radnog uspjeha, ali trofej je trofej. Ja sam s Hajdukom osvojio 2 kupa ex-Jugoslavije, a ponosan sam posebno na onaj zadnji sa Zvezdom. Znate, bilo je puno istomišljenika koji su htjeli da se ta utakmica ne igra. A ja samo iz sportskih razloga jer sam osjećao da bi taj kup mogao definitivno biti kod nas i da ga Hajduk u to vrijeme može osvojiti, jer Hajduk isto tako imao super ekipu i to je jedan od trofeja koji je stvarno daleko čak mi je draže nego sve ovo ostalo. Žalite li možda što kao igrač niste nastupili na Europskom prvenstvu? Ako se prisjetimo 1968. Jugoslavija je osvojila 2. mjesto, no mnogi kažu da je Skoblar bio u timu, bila bi prvak. Pa znate, to nije bilo mojom krivicom. Donešena je odluka, vjerojatno politička, da stranci ne mogu igrati više za... Onda mi nije toliko teško palo i sam mislio, inako imam dovoljno utakmica, problema sa svojim klubom i tako dalje, i onda mi to toliko nije bilo važno. Danas mi je krivo što nisam bar 50 odigrao. A krivo mi je isto, to je 68. Jer, znate, ja sam kvalifikacije doveo do kraja. I to prvenstvo u Italiji se dogodilo možda mjesec ili ne znam koliko kasnije nakon toga. I jednostavno sam brisan. Nikad mi nije bilo jasno ko je to napravio i zašto. Valjda sam nekom smetao. Ali sada ćete ipak biti u posebnoj ulozi na Euro ove godine u Francuskoj. Posebni ste ambasador Hrvatskog nogometnog saveza, pa i reprezentacije. Kako vam se sviđa ta uloga i koje su onda vaše zadaće u okviru toga? Pa što se tiče zadaća, čekam da mi gospodin Srebrić odredi zadatke. To je jedno. A drugo, posebno sam obradovan, izuzetno radostan što je delegacija Hrvatskog nogometnog saveza bila ovdje na čelu sa predsjednikom. Pa prije svega drago mi je da je Josip Skoblar, legenda svjetskog nogometa, dobio to priznanje i drago mi je da smo iz Hrvatskog nogometnog saveza došli u velikom broju. Drago mi je da sam tu vidio Aljošu Asanovića, lijepe riječi od gradonačelnika Marseja i baš smo pune duše došli i vratit ćemo se kući. I ono što je najvažnije, zasluge koje Josip Skoblar napravio ovdje još su vječne i legenda je Olimpik Marseja, Francuske, Hrvatske i cijelog svijeta. I baš zbog toga odajem mu ponovo osobno priznanje, jer zaista će nam biti pravi ambasador na ovom svjetskom prvenstvu gdje u Francuskoj ljudi vole nogomet, cijele nogomet i žele biti u nogometu. Gledajte, ovo je veliko priznanje prvenstveno od čovjeku koji je bio jedan od najboljih igrača svih vremena u Francuskoj. Velika je stvar, čovjek je iz Zadra, znači iz Hrvatske, čovjek koji je dao 44 gola u jednom teškom, onda u onom periodu kad je bilo stvarno nogomet težak. Svi smo ponosni, pogotovo jer mi je bio trener 2 godine, izvrstan čovjek, veliki stručnjak,
Jednom riječju pravi čovjek. Rekli ste i sami da je Josip Skoblar danas bio izrazito emotivan, inače se ne pokazuje kao takvim. Pa, slušajte, nakon svih ovih priznanja, nakon svih ovih događanja, naravno da čovjek ne može ostati. Jednostavno je pred ovim ljudima koji su stvarno došli u velikom broju i veliki značajni ljudi Francuske, a evo i hrvatskog nogometa. I pokazuje ipak da je čovjek prepun emocije nakon svega ovoga. Vi ste također igrali u Francuskoj, ostavili svoj utisak, pa najbolje i znate što to zapravo znači za njega. A kako vi osobno gledate i na tu svoju karijeru, evo, baš u Francuskoj? Gledajte, teško će neko dostići Josefa, to jest Josipa Skoblara, jer on je stvarno ikona Marseja. Na svakom koraku vidite da je on ostavio duboki trag. A što se tiče mene, ja sam jedan mali kotačić kao i uvijek, zadovoljan sam sa svojom karijerom. Da li ona mogla ići bolje? Mislim da nije. Zadovoljan sam. To je lijepo za čuti. Što nam danas radite da malo osvježimo pamćenje? Bio sam godinu dana u Slovačkoj, evo. Vratio se doma. Malo sam okupiran oko unuke, guštan kao nikad. I ništa, evo. Skupljam i dalje kontakte, lutam svijetom, pratim utakmice. Iz Marseja idem za Englesku. Tako, naćemo nešto. Komentar na kolegu Slavena Bilića, i sami ste bili dio reprezentativnog stožera. Isto, jedan veliki ambasador u Engleskoj, jedan od najboljih trenera mladih u Europi. Moramo biti ponosni jer je malo Hrvata u takvoj ligi kao što je Engleska. Mislim da neće ostati samo na West Hamu, mislim da će ići dalje. Uskoro ćemo se ponovno naći u Francuskoj, vjerujem da ćete pratiti Euro. Pa naravno da ću pratiti našu reprezentaciju. Bio sam dosta godina dio te reprezentacije. Mislim da imamo odličnu ekipu. Mislim da sa pravom tražimo da idemo u drugi krug, iako imamo reprezentacije jake. Ali gledajte, kad imate onakve igrače, onda imate za pravu tražiti da idemo dalje. Svu sreću im želim, treba će im, ali gledajte, idemo u Francusku, u jednu zemlju gdje smo napravili već rezultat, pa zašto ne bi ova generacija napravila taj rezultat? I za kraj, gospodine Skoblaru, koja su vaša nekakva očekivanja i prognoze za Hrvatsku na Euro? Što bi ona mogla napraviti? A ja sam zaboravio reći još jednu stvar ovdje, da je moja želja da igramo s Francuzima. Znate, jednom je to, oni su nas makli u polufinalu, mislim da je sad red da maknemo mi njih u finalu. Hvala vam lijepo i čestitke još jednom. Hvala vama. Hvala.